Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate još jedan Izlet Express. I u današnjoj emisiji vodimo vas na brojna kulturno-zabavna događanja. Ispričat ćemo vam živopisne priče sa zagrebačkih ulica i približiti duh manifestacija koje ste možda propustili. Ostanite s nama u minutama koje slijede i prepustite se našem najnovijem turističkom pregledu. U ovotjednom Izlet Expressu pogledajte. U Zoološkom vrtu grada Zagreba održana tradicionalna bundevijada. U Tehničkom muzeju otvorena izložba Moć zlata. Turistička zajednica grada Zagreba pokrenula projekt Izvan okvira. Izlet Express vodi vas na prvu međunarodnu certificiranu stazu za konjički turizam. Usprkos nezavidnoj epidemiološkoj situaciji, u Zagrebu i u okolici i dalje živi kulturna i zabavna scena. U rubrici Dogodilo se donosimo vam opširniji pregled događanja koja ste možda propustili. Turistička zajednica grada Zagreba pokrenula je novi kulturno-umjetnički projekt pod nazivom Izvan okvira. Projekt se bavi umjetnošću u javnom prostoru koristeći zgrade Muzeja za umjetnost i obrt, Škole primijenjene umjetnosti i dizajna, Galerije Gradec i Umjetničkog paviljona. Inspirirani njihovom poviješću, građom, ali i aktualnom situacijom, umjetnici osmišljavaju instalacije koje potom postavljaju izvan okvira. Turistička zajednica grada Zagreba osmislila je i pokrenula projekt Izvan okvira, nastao u suradnji s kreativnim timom Nas dve i odabranim umjetnicima. Projekt je fokusiran na umjetnost u javnom prostoru, koristeći zgrade Muzeja za umjetnost i obrt, Škole primijenjene umjetnosti i dizajna, Galerije Gradec i Umjetničkog paviljona. Umjetnici tako osmišljavaju instalacije koje postavljaju izvan okvira, a umjetnost izlazi iz galerija i muzeja na ulice. Na Gradecu su tako uokvirene slike velikih dimenzija pod nazivom Vani. To je nekako uređenje oronulih fasada i pošto su muzeji zatvoreni zbog potresa i zbog cijele situacije koja je, tako smo u suradnji sa turističkom zajednicom odlučili oplemeniti te neke fasade koje su oronule, tužne. Eto, to više predstavlja da izvuče osmijeh ljudima na lice u ovim teškim trenucima. Motivi na slikama inspirirani su građom iz galerije Klovićevi dvori. Kada smo dogovarali odmah samo oslikavanje zgrade, što je prvobitni bio plan, ali pošto je to bilo nemoguće zbog meša i zbog te skele, zgrada se ne može oslikavati jer je u dosta lošem stanju, zato su postavili skelu na nju. Tako da je smo odlučili onda, mislim, jedino što je bilo moguće raditi te okvire velikih formata i napraviti ku galeriju na otvorenom. A pošto je situacija takva kakva je, morali smo da bude opet izložba, morali smo napraviti ljude, tako da smo onda u suradnji sa kiparom Ivom Gašparićem izradili ove skulpture 2D simulacije ljudi, radimo od 2,5 metra. Reakcije posjetitelja i više su nego ohrabrujuće, a uz domaće oduševljeni su i strani turisti koji se zateknu u šetnji gornjim gradom. Radim uglavnom po vanjskim zidovima po cesti. Evo, zadnji put baš smo tu isto snimali nešto i pojavila se nekakva cura iz Kalifornije gdje ona tu živi i radi, ali evo, prati mene na Instagramu i kao oduševila se što nas vidi tu, da smo ovdje i vidjela je da sam nešto radio ovdje na platovu. Pa tako bilo, evo, mislim, opet neka super reakcija. Umjetnički paviljon, koji je trenutno zatvoren zbog štete od potresa, uključen je u projekt s dvije instalacije, privremeno zatvoreno i novi krajolik. Za obje instalacije zaslužne su umjetnice Maša Barišić i Jelena Malenica. I onda smo počeli razmišljati o tom nekom kao zapravo pejzažu koji se sad mijenja. Pošto zgrada nije u funkciji, naš pejzaž kao takav se mijenja. U principu ovdje se sad manje i prolazi, manje se ljudi nalazi i tako dalje. Onda smo razmišljala o tome da zapravo bi onda mi intervenirali u tom pejzažu sa svojim nekim novim pejzažom, zato se i zove instalacija Novi krajolik. Izabrali smo bršljan kao biljku zato što je to korov i on raste sam po sebi, ne treba mu puno ni vode, ni brige, ni ništa i u principu raste sam od sebe na puno nekih zgrada, pogotovo u tim nekim distopijskim pejzažima kad se pogleda. Rad na instalacijama bio je pravi izazov i za same umjetnice.
Pa dosta zanimljivo. Ja sam inače dizajniram nakit i radim puno s metalom, ali ovo je bila prva ovako velika, drugačija zapravo, za drugačiji projekt. I prvo smo, kao dugo smo razmišljali tehnički kako ćemo ga uopće izvesti, jer kao veliko je, pričamo o 1000 komada koji smo na početku kao rezali. Imali smo ono dosta problema kako će se lijepiti, spajati, kako će se ponašati uopće. Ali dobro smo to ono, kroz par tjedana shvatile, super. Projekt se posebno dotiče i aktualne teme obnove Zagreba i skreće pozornost na kulturnu ponudu koja je pretrpjela značajna oštećenja uzrokovana potresom. Na ovaj način pročelja zgrada i prostor koji ih okružuje postaju zapravo umjetnička djela i zapravo ne može se pristupiti samim institucijama, muzejima i galerijama, ali mi smo željeli na ovaj način upravo skrenuti pozornost na ta oštećenja gdje je zaista kulturna ponuda u nedavnom potresu ranjena i na ovaj način htjeli smo ipak nekakvu dozu optimizma i zapravo našim posjetiteljima približiti umjetnost. Usprkos teškim vremenima, turistička zajednica grada Zagreba i dalje nastavlja raditi na razvoju kulturnog turizma. Sa optimizmom i konkretno 2021. godina vjerujemo da će isto tako donijeti ovakve projekte. Optimizam je tu i evo, drago nam je i da se institucije same prepoznaju ovakve projekte i žele se uključiti i naravno naši umjetnici koji su neizbježan dio ove cijele priče. Ovaj projekt još jednom dokazuje kako građevine koje nas okružuju imaju svoj identitet i dušu. Usprkos tužnim okolnostima, pročelja zgrada dobila su novu privremenu funkciju i udahnut im je nov život. U Zoološkom vrtu grada Zagreba održana je već tradicionalna bundavijada. Edukatori vrta ove su godine rezbarijama na bundavama javnosti željeli poslati poruku o važnosti zaštite životinjskog svijeta. Na svaku su bundavu urezbarili oznaku ugroženosti vrste kojoj pripada životinja. Više u minutama koje slijede. U Zoološkom vrtu grada Zagreba upriličena je tradicionalna podjela bundeva životinjama. Svake se jeseni životinjama poslužuju bundeve dorađene tako da obogate njihove nastambe. Edukatori vrta ove su godine rezbarijama na bundevama htjeli naglasiti važnost zaštite životinjskog svijeta. Pa mi zapravo ne radimo ovo zbog obilježavanja Noći vještica. Mi bundeve koristimo jer su najpoznatiji plod jeseni, a osim toga su životinjama veoma ukusne i hranjive. No međutim, mi bundeve obično dajemo u sklopu obogaćivanja životnog prostora. One zapravo predstavljaju jedan drugačiji način prezentacije hrane za životinjama. Životinje, nakon što uoče bundeve, zapravo jedno vrijeme provode u istraživanju, traže hranu. Hrana nije nuđena na uobičajeni način u zdjelici. Nekim životinjama će možda bundeve biti poslastica, dok će nekima biti poligon za istraživanje i koristit će im za igru. Neke su bundeve ispunjene poslasticama, a neke su predviđene za poticanje životinja na određene aktivnosti. Među brojnim stanovnicima zoološkog koji su počašćeni bundevama našli su se i rakuni. Rakunima će svakako biti nova ukusna poslastica. U bundevi će se naći i njihov svakodnevni obrok. Ovo je zapravo sad prvo jutarnje hranjenje koje se sastoji od voća i od povrća. Vidjet ćete da će se rakuni oduševiti čim dobe nešto novo u svoju nastambu. To na neki način obogaćuje njihovu svakodnevicu i potiče ih na ono prirodno ponašanje. Iako vrsta nije ugrožena, može biti potencijalno ugrožena zbog lošeg postupanja od strane čovjeka, pa su tako već ovi nosati rakuni u pojedinim zemljama invazivne vrste. Do toga je došlo zato što je čovjek trgovao ovom vrstom za kućne ljubimce, one su došle u stanište koje nije njima prirodno i tamo nažalost dolaze u kompeticiju sa drugim vrstama i potencijalno rade opasnost ili štetu. Svoj brk omastili su i divovski mravojedi, merkati, pekariji, ali i patuljaste koze i ovce u dječjem zoološkom vrtu. Ovim patuljastim kozama i ovcama smo bundevu napunili omiljenom poslasticom, to su mrkve. Iako u početku smo vidjeli da su one bile više željne društva nego što su se
zapravo odmah prvo zaputili prema Bundevi. Zašto smo i njih danas uključili u ovo događanje? Iako je ova vrsta koja je udomaćena, odnosno domestificirana od strane čovjeka, kada se zapravo takav jedan oblik rada s takvim životinjama napusti, kada ove vrste postanu divlje, postoji potencijalna opasnost da u okolišu rade problem. Tako je recimo bio primjer Havaja gdje je divlja vrsta ovih koza smanjila populaciju šumskih ptica i time nepovoljno utjecala na njihovu bioraznolikost. Za slasne bundeve nisu ostali zakinuti ni merkati, najomiljenija vrsta među posjetiteljima zoološkog vrta. Rekli ste, oni su dobar tim, tako je, oni su zapravo jedna banda. Vidjeli ste kako su navalili na ovu živu hranu, na ove cvrčke koje smo im ponudili i u prirodi je to njihova omiljena hrana, manji beskralježnjaci i manji kralježnjaci čak. Ono što je zanimljivo, njihova aktivnost u prirodi ovisi o toplini tla, kada su kišna vremena oni zapravo ne izlaze iz svojih podzemnih tunela, a svima su zapravo najprepoznatljivi po svojoj pozi na zadnjim stražnjim nogama, u koju zapravo staju kad čuvaju stražu. Čuvaju svoju grupu od grabežljivaca i ukoliko primijete nekog predatora daju zvučne signale kako bi se cijela grupa zaštitila. Tradicionalna bundevijada značajno je događanje za zoološki vrt, iako se zbog epidemije koronavirusa rezbarenju bundeva nisu pridružili građani. Godinama radimo bundevijadu, prošle godine smo išli u suradnju sa najpoznatijom bučijadom u Ivanićgradu. Ono što želimo raditi u ovim posebnim okolnostima je upravo to nastaviti projekte, ali naravno onim mjerama u kojima je to dobro i prihvatljivo u skladu sa mjerama. Pa tako i ovam bundevijada ne želimo odustati od ničega što smo radili. Naravno nećemo okupljati djecu u onom većem broju da bi se družili, ali opet u zoološki vrt gdje je otvoreni prostor ćete moći doći vidjeti što smo mi pripremili za vas ovaj puta bez onih malih ručica koje su nam pomagale. Usprkos izazovnim vremenima, u zoološkom vrtu i ove se godine planira održavanje popularnog adventa u divljem srcu grada. Mi već nekoliko dana pripremamo velike aktivnosti i uređujemo zoološki vrt i prepremamo za advent. Naravno, pitanje je šta će biti, ali mislim da tako treba. Ne možemo sjediti i čekati šta će se dogoditi, trebamo pokušati živjeti koliko toliko je moguće normalno i svima će nam trebati malo i atmosfere božićne i motivacije i privida normalnog života, te zbog toga, evo sad već možemo najaviti, naravno, ovisno o mjerama i situaciji kako će biti, jedan predivan advent u zoološkom vrtu grada Zagreba. Ljudi će moći biti na otvorenom prostoru i naravno uredit ćemo vrt još ljepše nego prošlih godina. Pazeći naravno nijedno životinje, neće nikakvi ni svjetlosne instalacije ni ništa smetati i pokušat ćemo u skladu sa svim ovim razveseliti naše posjetitelje, građane i sve druge koje će doći u Zagreb na advent. Obogaćivanje životnog prostora stanovnika zooloških vrtova dio je suvremene brige za njih. Njime se životinje potiču na aktivnosti bliske njihovu prirodnom ponašanju. Mnoge posjetitelje obradovat će i činjenica kako zoološki vrt i dalje nastavlja s realizacijom svojih programa usprkos teškim vremenima. Bjelovarsko-bilogorska županija stvorena je za ciklo i konjički turizam. Postoje brojne staze za ljubitelje biciklizma, no prva međunarodno certificirana staza vezana je za konjički turizam. Upravo ta staza ovih je dana predstavljena u Maglenči nedaleko Bjelovara, a mi vas vodimo upravo tamo. Ljepote Bilogore možete upoznati i istražiti na konju jašući 90 km dugom Bilogorskom konjičkom stazom, koja prolazi kroz 9 općina. Prva je to međunarodno certificirana konjička turistička staza u Hrvatskoj. Odlučili smo se napraviti baš u ovo krizno vrijeme, reći ću krizno vrijeme, iskoristiti zapravo, svi kažu da je ova pandemija nekakav nedostatak i svi znamo da je turizam najviše pogođen i odlučili smo zapravo onda iskoristiti ovo vrijeme da pokušamo turiste priviknuti na novo normalno. Mislim da možemo zaboraviti vrijeme velikih autobusa i grupa, a upravo ovo što mi nudimo ovdje na Bilogori je ono što će biti u budućnosti, ovo normalno manje grupe i aktivni turizam.
Uz sve ljepote Bilogore, jahačima Bilogorska konjička staza nudi i horses welcome punktove za okrijepu konja i jahača. Nećete biti izgubljeni sami na njoj, tu djeluje mnogobrojne konjičke udruge, ali imamo i 22 certificirana turistička vodiča. Obratiti se mogu našoj udruzi NGA ili našim klubovima, znači konjički klub Konjeg Izdavi. Oni dakle organiziraju i cjelodnevni boravak ili višednevni boravak, ovisi koliko će se turisti odlučiti, a ni spavanje nije problema. Znamo da to uglavnom dolaze manje grupe, a naša obiteljska poljoprivredna gospodarstva i izletišta zapravo već sad imaju kapacitete za prihvat od 6 do 10 osoba, zapravo što je optimalni kapacitet za jahanje takve staze. Bilogorska konjička staza predstavljena je na izletištu Vrata Bilogore u Maglenči, gdje je uz ponudu proizvoda lokalnih OPG-a servirani bilogorski doručak. Dobrodošla je to bila okrijepa prije jahanja do Šandrovca, te do 11 km udaljenog OPG-a na Malenom brijegu u Ribnjačkoj, gdje je uz ručak za sudionike održan i okrugli stol o konjičkom turizmu. Konjička staza je projektirana na način da na svom putu bira lokacije koje su udaljene od naselja. Dakle, da tu budu šume, kolski putevi uz vodotoke, livadama, dakle da ne ulazi u naselja. Isto tako da se na određenim punktovima može stati, da se mogu ljudi okrijepiti, eventualno ručati, da se mogu konji nahraniti, da su možda, ovisi o situaciji, sakralni objekti, muzeji, romska kuća kod nas, na primjer, i tako dalje. Dakle, objekti koji sadržajno mogu malo popuniti da to ne bude čisto jahanje. Mi za ovu stazu posjedujemo standard ISO 9001-2015. Godina. On znači planiranje, trasiranje, projehivanje i certificiranje konjičkih staza. Ovo sve što smo do sad učinili, a evo spojili smo 4 županije, ne znači da to bude samo na području Bjelovarske županije, ako sam vas dobro razumio, nego da to bude, svaka županija može u svom aranžmanu napraviti ponudu. Naša staza ima 24 odmorišta, odredišta na kojima se može i noćiti, jesti i kušati našu bilogorsku kuhinju uz prekrasne krajolike kojima staza prolazi. Možemo ponuditi nešto stvarno domaće i izvorno. Nadamo se manjim grupama, jednom osobnom pristupu svakoj grupi, svakom jahaču. Upravo male grupe su i naša šansa. Mi imamo male kapacitete i smještene i ostale, te nemamo neke velike rezorte u blizini gdje gosti borave više dana i tjedana. Tako da uz ove prirodne ljepote koje imamo i naše kulturu i tradiciju koja je sastavni dio naše ponude, naravno je jedan ugodan boravak na Bilogori, evo, za istražiti, pogotovo na konju. Imamo određene staze i dijelove staza koje su prilagođene za vještinu samog jahača. Grupa se uvijek prilagodi najslabijem jahaču i najsporiji tempo koji je potreban, dok iskusni jahači koji jesu možemo ići i bržim tempom, ali to sve zavisi od situacije, od grupe do grupe. Bjelovarsko-bilogorska županija ima dugu povijest konjaništva na svom prostoru, te čuva baštinu bjelovarskih graničara Husara 1756. Vojne povijesne postrojbe koja nastupa na brojnim manifestacijama u zemlji i inozemstvu, te prenosi duh tradicije i vojno-konjičke povijesti. Uz njih se veže i zanimljiva i rijetka pasmina konja Gidran, koji se koriste pri upoznavanju i istraživanju bilogorskog kraja stazom. Konjički turizam i turističko jahanje relativno su slabo razvijeni u Hrvatskoj, a predstavljaju spoj ljubavi prema ovim plemenitim životinjama i putovanjima, pa se može reći da je to stil života putem kojeg otkrivate prirodu, kulturu i baštinu turističkih mjesta. U Izlet Ekspresu redovito najavljujemo manifestacije koje slijede. Istražili smo široku lepezu događanja koja se nude ove jeseni, a u minutama pred nama donosimo vam preporuke o programima koje bi vrijedilo posjetiti. U Tehničkom muzeju Nikola Tesla otvorena je izložba Moć zlata. Na izložbi su prikazane različite primjene zlata kroz predmete koje nas okružuju u svakodnevnom životu. Zanimljivo je bilo istraživati u kojim se sve područjima upotrebljava zlato, u početku kao nakit i novac, a tijekom vremena i u industriji, stomatologiji, medicini, zrakoplovstvu i svemirskoj tehnologiji te brojnim drugim djelatnostima. Cilj izložbe je predstaviti široj javnosti jedan od najstarijih oblika rudarenja.
Tehničkom muzeju Nikola Tesla otvorena je izložba Moć zlata. Cilj izložbe je predstaviti široj javnosti jedan od najstarijih oblika rudarenja, primjerice ispiranje zlata iz rijeka i potoka. Prikazani su predmeti koji nas okružuju u svakodnevici. Ideja je stara već nekoliko godina. Naime, u sklopu muzeja nalazi se odjel rudarstvo, geologija, nafta. Ispod muzeja se nalazi i rudnik i bilo mi je zanimljivo svakodnevno slušati reakcije posjetitelja, pogotovo najmlađih, na pitanje što tražimo u rudniku. Niko nije rekao ugljen, nešto drugo, nego svi su pomislili prvo na zlato. Onda sam rekla, pa zašto ne bi napravili izložbu o zlatu, a da na izložbi ne bude prikazan samo nakit, što je uobičajen pojam za zlato. Moć zlata prikazana je i kroz tehniku veza u kojoj se radi sa zlatnim koncem zlatovezom. Pripada skupini najskupocjenijih tradicijskih vezova Slavonije i Srijema. Evo, zlatovez se pojavio u Slavoniji, odnosno Hrvatskoj, već u 19. stoljeću, kao što se vidi po ovoj narodnoj nošnji. Prekrasni radovi, svaki detalj je ručno rađen zlatnim koncem. Postoje različite tehnike rada veza, to ovisi opet o području, znači gdje se radi sa zlatovezom. Zlato je netoksično, pa je pronašlo svoju primjenu i u gastronomiji. Može se jesti bez posljedica, ali nije probavljivo. Nema okusa, pa je upotreba zlata u hrani isključivo u dekorativne svrhe. Reakcije posjetitelja na izložbu i više su nego pozitivne. Ljudi su oduševljeni, u biti nisu očekivali vidjeti sve primjene, čak i ne znaju gdje se sve zlato primjenjuje u današnje doba, jer kada spomenete pojam zlata, svi prvo pomisle na zlatni nakit ili na zlatne poluge koje možemo vidjeti eventualno u nekakvim filmovima Indiana Jones i slično. Kroz povijest gotovo su sve kulture upotrebljavale zlato kao simbol moći, ljepote, čistoće i uspjeha. Postav izložbe itekako je značajan za tehnički muzej. Izložba povezuje naš odjel rudarstva i naš rudnik kao jednu od atrakcija našeg muzeja već niz godina, a ovo je tema koja povezuje taj segment našeg rada kroz jedan specifičnu temu i obradu te teme. Naime, evo vidimo da je zlato i kao metal, kao određena ruda, da ima jako veliku važnost i ne samo u tom tehničkom smislu, iako smo se mi dosta fokusirali i na taj aspekt, ali i u društvenom, povijesnom, zapravo da utječe na sve aspekte života i rada, ne samo u svom materijalnom, nego u vrlo velikoj mjeri i u simboličkom smislu. Usprkos epidemiji koronavirusa i izazovnim vremenima, u muzeju se i dalje nastavljaju predviđeni programi i aktivnosti. Radimo na edukativnim programima, snimamo vodstva kroz muzej i na, naravno, na hrvatskom jeziku, koji će biti i titlani na engleski, ali imamo i prijevod na jezik za gluhe i osobe s oštećenim sluhom, pa i na taj način približavamo naše sadržaje invalidnim osobama. Naravno, ovisi o situaciji, imat ćemo i edukativne radionice, a pripremamo i dvije izložbe. Jedna je fotokemika, to je autorski pogled na tu temu snimatelja i fotografa Silvestra Kolbasa, koji koristeći i materijale koji su ostali iz fotokemike, radi fotografije sadašnjeg stanja postrojenja i onoga što je ostalo u Samoboru. Radno vrijeme izložbe je od utorka do petka od 10 do 17 sati, a subotom i nedjeljom od 9 do 13. Ponedjeljkom i praznikom izložba je zatvorena za posjetitelje. Ulaz je slobodan. Došli smo do kraja još jednoga izdanja emisije Izlet Express. Podsjećam vas da nam svoje prijedloge možete pisati na našu e-mail adresu izlet.express@mreza.tv. Pratite nas i na našem YouTube kanalu. S vama smo u isto vrijeme i sljedećega petka, a do tada idemo u potragu za novim zanimljivostima. Ostanite uz naš program i uživajte u vikendu koji se približava. Srdačan pozdrav!